Dobra večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u novu Goransku kroniku u produkciji televizije Gorski kotar. Protekli vikend prošao je u znaku velikih temperaturnih razlika. U jednom danu, na primjer, u Crnom Lugu temperatura je skočila od -16 na +3. Kiša i jugo su istovremeno otopili većinu snježnog pokrivača, pa je radi toga odgođen veliki broj najavljivanih događaja, kao što je prva utrka Sanjkaškog kupa, a samim time je i propala naša ideja da više prostora u kronici posvetimo zimskim sportskim sadržajima. Poznati goranski biatlonac Jakov Fak osvojio je prošli vikend na Pokljuki u Sloveniji prvo i drugo mjesto u utrkama svjetskog kupa. Ovim odličnim rezultatima zaseo je na 5. mjesto u ukupnom poretku. Novogodišnja tombola televizije Gorski kotar, zimska čarolija u Gorskom kotaru, od sutra kreće s prodajom, a ukupan fond nagrada iznosi oko 37.000 kuna. Glavne nagrade su 7-dnevni smještaj za 2 osobe u hotelu Breza u Ravnoj Gori, za po 4 osobe u apartmanima Juričić u Liču, Wolf u Tršću, te čak 6 osoba u apartmanu Štimac Lokve. Tombolu kupite u turističkim zajednicama Gorskog kotara, u društvu Goranin u Zagrebu, te u Rijeci, u Unirentu i u studiju New Look. Možete je naručiti i putem e-maila na gorskikotar.tv@gmail.com. Gradnja velikog klizališta u Delnicama omogućila je da se prošle godine osnuje i hokejaški klub. Ovaj sport u Gorskom kotaru nažalost nema tradiciju i još je na samom razvojnom početku, ali dolazak novog iskusnog trenera daje nam nadu da će u skoroj budućnosti u Primorsko-goranskoj županiji biti oformljen jedan kvalitetan profesionalan hokejaški tim. Izgradnjom ledene dvorane, odnosno klizališta u Delnicama, Gorski kotar je dobio multifunkcionalni objekt te je omogućeno razvijanje novih atraktivnih sportova poput hokeja. Prošle godine je skupina mladih entuzijasta osnovala prvi hokejaški klub u Primorsko-goranskoj županiji te je intenzivno počela trenirati. Pošto u Delnicama ne postoji tradicija hokeja, dosad je klub nailazio na brojne poteškoće. Financijski problemi uslijed skupoće opreme, nedostatak kvalitetnih sportaša, a ponajviše je trebalo vodstvo profesionalnog trenera. U klub je ove godine srećom došao novi iskusni trener pun entuzijazma koji želi klub podignuti na viši nivo. Ja sam trener hokeja na ledu, svršeni, završeni i bivši igrač nekadašnji. Igrao sam za Medveščak, Mladost i INO u svojoj karijeri i za reprezentaciju Hrvatske svoje vremena također. Slijedi i potraga za budućim mladim hokejašima koji će tek ući u klub. Uvjeti su izvanredni, mislim, međutim treba pokrenuti. Probleme financije naravno kao i u svemu, jer novi sport je, novaca nema, opreme nema, a početak je najteži naravno. Ne? Znači sam start trebalo bi nekako isfinancirati da se ta djeca opreme, da krenu, da bi mogli za nekakvih 5-6 godina recimo oni mogli igrati u nekakvoj hrvatskoj ligi i biti aktivan sudionik toga. Djeca opremu nemaju, članova ima 15-ak, mlađih, 10-ak starijih, znači to još nije dovoljno za jednu ekipu. Trebalo bi skupiti malo klinca, malo šire iz županije možda, ali Rijeka nije daleko, Crikvenice nije daleko, znači iz cijele te regije bi trebalo skupiti djecu, a gledajte da se od početnika koji ima nekih 8 godina napravi hokejaš treba jedno 5-6 godina mukotrpnog rada. Jel? Klizanje i hokej su vrlo atraktivni i za gledanje i za igranje. Međutim, tradicije nažalost ovdje nema, tradicija se zna samo Zagreb i Sisak. Međutim, popularnost hokeja je u velikom porastu, zahvaljujući Medveščaku, momentalno i Ebelu, tako da mislim da je to trenutak da se to iskoristi. Objekt postoji, kvalitetan objekt postoji, doduše treba ga završiti, ali imamo nešto. Jel? Nadamo se da će klub ubrzo uspjeti okupiti kvalitetan hokejaški tim koji će dostojno braniti boje Primorsko-goranske županije na hokejaškim turnirima.
Ja u principu se moram prilagoditi onome što tu imamo. Znači ja imam znanje, imam igračko, imam iskustvo, imam trenersko znanje, znači meni trebaju djeca koja bi ja trebao voditi. Međutim, tu još puno treba poraditi na organizaciji i naravno na financijama, jel? Da bi to sve skupa na nešto ličilo. Tradicionalni šahovski turnir šah kluba u Delnicama i sekcije malih šahista održan je u Delničkoj osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić. Na turniru je na kraju pobjedila Ena Cvitan, koja pobjeđuje na raznim turnirima u Hrvatskoj. Šahovski klub u Delnicama organizirao je u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića tradicionalni šahovski turnir za najmlađi uzrast na kome je sudjelovalo 30-ak djece iz Gorskog kotara. U Delnicama djeluju dva kluba. U jednom je gdje su stariji, a mi evo 9 godina već djelujemo kao samo odgajamo mlade. Znači do juniorskog starosti, do juniorskih, znači tih kategorija, a uglavnom smo posvećeni mladim osnovnoškolcima. To iz razloga što imamo jako dobru suradnju sa osnovnom školom Ivana Gorana Kovačića. Uglavnom mi provodimo, realiziramo svoj program u školi. Igranje šaha ima veliku tradiciju u Gorskom kotaru. Prvo mjesto zapravo je Jan Grego. Što? Jan Grego sa 4 boda. Prvo mjesto zapravo je Jan Grego. Što? Jan Grego sa 4 boda. Tu je Ravna Gora i tu smo mi, stariji sigurno nema. Ima još ono prije stariji koji su radili to u Rijeci, Pionirski dom i tako dalje, ali uglavnom klubski i to mi smo jedni od najstarijih. Mi polaznika imamo negdje oko 30-35, a mi smo danas igrali božićno-novogodišnji turnir, on je tradicionalan u našoj školi i klubu, jel? I mi smo znali lani i preklani smo imali po 50 i 60 mladi uključeni. Ove godine smo imali 32, ali još su nam otkazali jer sad su ti pred praznici, blagdani, tako da se manje uključilo. Mislim, to je sasvim dovoljno. Postoji više šahovskih klubova koji jedni druge potpomažu i međusobno surađuju. Sa Ravnom Gorom izuzetno dobro surađujemo, evo i od njih smo i jutros i dobili, nemamo toliko šahova jer smo imali preko 30 mladi, 36 smo mladi imali, nemamo toliko šahova. Evo i sad mislim da nam bi trebalo, s obzirom da kažem da imamo mi po 50-60, ali eto baš ove godine smo programom županije zamolili da nam ne tražimo novac, recimo nekih, ali tražimo da nam u šahu pomognu. U Gorskom kotaru je skijaško trčanje tradicionalni zimski sport i njeguje se od malih nogu. Mali skijaši trkači iz Delnica iskoristili su velike količine snijega početkom prošlog tjedna te odradili i trening uz pomoć profesionalnih trenera. Snijeg koji je zabijelio Gorski kotar omogućio je da uvelike živnu zimski sportovi. Jedan od najtradicionalnijih sportova u Delnicama je skijaško trčanje, a mi smo posjetili trening najmlađih od kojih su poneki po prvi puta stali na skije. To je duga tradicija još od naših predaka, bake, prabake, pradede su još trčale, to je jako razvijen sport, od prije bio pa je ostao. Možemo se sad pohvaliti da imamo najveći sportski kolektiv sa preko 50 članova, pogotovo mlađih uzrasta, znači do 12 godina, osnovnoškolaca, i da radimo kvalitetno i da ćemo u narednom periodu pokazati kvalitetne rezultate. Ja sam prije trenirao se, ovako rekreativno treniram uz djecu, kad djeca idu na trening, sin i kćer, onda ja tako se trčim malo. Prije sam trenirao od 84. do 95. Uz poneki nespretniji pad, djeca su se prilično dobro snašla na snijegu. Stavim skije i štapove
i počne skijati. Ovo djecu što se danas snimali, znači oni su možda 5-6 treninga do sada odradili. Naravno da su to oni su početnici, ali mi u pravilu treniramo već od 10. mjeseca što se njih tiče. Znači imamo i taj suhi dio, moramo se pripremiti malo kondicijski, razvijati motoriku i motoričke sposobnosti koje su najbitnije općenito u sportu, ne samo u skijaškom trčanju, nego i u svakom sportu. Tako da počnemo rano dosta trenirati, ali kažem, ovo su njihovi prvi koraci na skijama. Djeca se ne spremaju, aktivnici se spremaju na natjecanje. Natjecanje bi trebala biti prva trka, Hrvatski kup bi trebao biti oko 5.1. prva trka. Trening se sastoji u ovoj fazi sada, znači treninzi nisu intenzivni, to su djeca i oni visoke intenzitete ne mogu dugoročno podnositi. Znači, za njih je bitno da su što duže na snijegu, da je intenzitet što niži, zato da se njihove aerobne sposobnosti što bolje razvijaju. To je jedna, znači aerobne sposobnosti su najbolja baza za razvitak anaerobnih sposobnosti koje se znači, iziskuju u kasnijoj karijeri, znači u vrhunskom sportu. Uz djecu na stazi su bili i odrasli rekreativci, ali i hrvatski reprezentativci koji su jedva dočekali priliku za vježbanje na domaćem terenu. Sad imamo nešto kraće treninge, ali recimo ljeto počinje se trenirati 1.5. Znači 7 mjeseci skoro traje pripremni period, trenira se od 3 sata do 6 sati dnevno. U Delnicama sad ima taj staza od 1,5 km, a kad se proširi taj rollband, kako se zovu, onda je oko 3 km. Staza ide preko Japlenškog do Japlenškog i vraća se nazad. Tokom, kad je takmičenje, onda ide kroz park jedan krug, znači to je nekih 800 metara. Trener reprezentacije mi je Zoran Skender iz Ravne Gore, znači, ali individualno treniramo, znači imamo programe ili se nalazimo zajedno na pripremama, ovisno o treninzima i dogovoru. Skender, on je bio prije trkač, ali davno, znači on je završio Kineziološki fakultet, to je magistrirao je, nedavno je napisao knjigu o skijaškom trčanju. Evo već 5 godina unazad članovi skijaškog kluba su uložili veliki napor na popularizaciji i na marketingu skijaškog trčanja i evo ove godine se to stvarno se broj članova skijaškog kluba znatno povećao, iako smo mi prije imali dosta djece, kažem da je ove godine baš zbog kvalitetnog rada, zbog dobrog pristupa, zbog dobrih uvjeta i pogotovo evo sad prilika nam je da stanemo rano na snijeg i uspjeli smo stvoriti kolektiv kakav sad imamo. Staze su otvorene za građanstvo, a organizirano je i učenje skijaškog trčanja uz iznajmljivanje opreme. Redovna koordinacija svih turističkih zajednica Gorskog kotara ovog tjedna se održala u Kamačniku kraj Vrbovskog. Nova koordinatorica u mandatu koji će trajati 6 mjeseci biti će Tatjana Kušić, direktorica turističke zajednice Vrbovsko. U Kamačniku kraj Vrbovskog sastali su se predstavnici turističkih zajednica Gorskog kotara na redovnom sastanku koordinacije. Ovo je bila 14. ovogodišnja koordinacija turističkih zajednica Gorskog kotara. Djelovanje turističkih zajednica Gorskog kotara je intenzivirano po naputku turističke zajednice Kvarnera i mislim da je ove godine stvarno jako lijepo odrađeno ono što se napravilo i to po programu rada za ovu godinu. Tako da ovdje imamo sijajan set i nastupa po sajmovima i organizaciju raznih manifestacija i izradu raznih promidžbenih materijala i jednostavno definiranje nekog zajedničkog interesa na razini Gorskog kotara kako bismo i promicali tu destinaciju i kako bismo naravno polučili odgovarajuće rezultate. Sve turističke zajednice usko surađuju na području turističke promidžbe te nastoje razviti Gorski kotar kao specifičnu turističku destinaciju koja se bitno razlikuje od ostatka Hrvatske, koja treba izgraditi cjelogodišnje poslovanje. To je idealna pretpostavka da regije rade zajednički. Mi u Hrvatskoj, ako smijemo ovako komentirati cjelokupnu situaciju, baš i nismo previše bili vični tome dosad, jer smo vrlo individualizirani. Regija koja se definitivno promidžbeno probila, i to već davno, je Istra.
Tako da mi na neki način u Hrvatskoj pratimo sada nju u nekim koracima i profiliramo se u tom smislu. Kvarner, opet ću reći kao područje Primorsko-goranske županije, kao posebna turistička destinacija, je također imalo godina usuglašavanja i zajedničkog vježbanja nastupa na tržištu. U sklopu sad toga imamo ove pojedinačne subregije koje su vrlo divergentne, koje se vrlo razlikuju jedna od druge. Ovom prilikom dosadašnja koordinatorica Ivana Briški-Đorđević iz Krada svečano je predala dužnost Tatjani Kušić, direktorici turističke zajednice Vrbovsko. Jedna od točaka dnevnog reda, između ostalog, bilo je i preuzimanje dužnosti koordinatorice, tako da će sljedećih 6 mjeseci tu dužnost obnašati gospođa Tanja Kušić, direktorica turističke zajednice Vrbovsko. Nakon, zapravo ja sam nešto duže od 6 mjeseci potrajala na toj funkciji, da tako kažem, jer nekakvi projekti su bili koji su se morali dovršiti, pa nam je to iz praktičnih razloga bilo dosta zgodno da ja to još obnašam. Pa eto, danas sam preuzela funkciju, naime, dogovoreno je da svaki direktor turističke zajednice dođe za 6 mjeseci na red kao budući koordinator. Mislim da je to zapravo jako dobra praksa, jer na taj način možemo intenzivirati svoj rad i svako dati maksimum od sebe. Eto, u narednom periodu mi imamo program rada koji je ova koordinacija usvojila i donijela. Prema tome i dalje ćemo postupiti po tom programu rada. Dolazi nam zimski period i jedna od prvih zajedničkih aktivnosti je svakako sanjkaški kup Gorskog kotara i naravno radit ćemo i dalje. Evo, danas smo razgovarali o budućoj brošuri smještaja atrakcija Gorskog kotara. To su aktivnosti koje moramo pripremiti do iduće sezone, budući namjeravamo zajedno nastupiti u prezentaciji Gorskog kotara i na sajmovima i u zajedničkoj prezentaciji. Predbožićno raspoloženje nije još zablistalo Gorskim kotarom u punom sjaju. Sajam koji se svaki četvrtak održao u Delnicama okupio je tek mali broj Gorana koji su najvjerojatnije zbog niskih temperatura radije ostali u toplini svojih domova. U Gorskom kotaru se počelo osjećati predbožićno raspoloženje. Na tjednom sajmu koji se svaki četvrtak odvija u Delnicama moglo se kupiti već i dosta božićnih ukrasa i drugih prigodnih artikala. Ovih dana smo više bazirani na taj božićni asortiman, a inače cvijeće znamo da je uvijek prikladno u svim prilikama, pa u biti samo smo taj dio prilagodili blagdanima koji dolaze. Mi nudimo nekakav asortiman proizvoda naših koji se ne može drugdje kupiti i uvijek ima kupaca za to. Nažalost, nedostajao je odaziv Gorana koji kao da su usnuli zimski san jer je hladno vrijeme utjecalo na broj kupaca. Dobrog duha kod prodavača nije nedostajalo. To je šaroliko, vidite, puna 2 komada. Dalo bi se cijela priča o tome napisati, ali mi smo se trudili sad da ljudi ovako malo vide da ćemo mi toga imati za idući tjedan. Ali ne znam kako je krenulo, očito će to ostati tu gdje je. Jako mi je žao, mi se trudimo, ali to ne ide. Iza, kako se kaže, iza uspješnog muškarca stoji još uspješnija žena. Ja se slažem, to je i moja mama ovoga. A tata je negdje u treći po redu, njega ni nema ovdje, vidite. Mi smo te dvije osobe. Pa predblagdansko raspoloženje se osjeća, ali nema neke euforije, nema previše posla, ali osjeća da dolaze blagdani. Tekstil prodajemo ja. Svaki četvrtak. Uporni. Najuporniji. Hladno je, ali navikneš se, godinama s time se bavimo i to je naš kruh svagdašnji. Za koga čistiš? Za djeda? Za djeda Mraza. A kako on kaže? Draga?
Ipak, svih je razveselilo dijete koje je marljivo čistilo put da djed Božićnjak lakše pronađe njegovu čizmicu. Možda bismo se i mi mogli primiti lopate, pa unatoč krizi dođe kakav lijepi poklon. U nedjelju 23.12. u 18 sati biti će održani tradicionalni božićni koncerti u Delnicama i u Ravnoj Gori. U Ravnoj Gori nastupit će mješoviti pjevački zbor Gimpl, a u Delnicama niz raznih izvođača koji djeluju u gradu, uz vokalne skupine Aurora i Dim. – 22.12. u 19 sati u Mrkoplju će se održati božićni koncert. 26.12. će se održati božićno-novogodišnji šahovski turnir u Ravnoj Gori. Tradicionalno 18. otvoreno prvenstvo Gorskog kotara u prostorijama SPC-a Goranka s početkom u 10 sati. Također će se 22.12. u Delnicama održati i tradicionalni zimski malonogometni turnir, čiji je organizator udruga Revolt. Prva utrka sanjkaškog kupa Gorskog kotara će se 23.12. održati na sanjkalištu Džina u Kupijaku s početkom u 18 sati. Najavljujemo i interesantan projekt udruge Mladih Motus. Udruga vas poziva na dvodnevnu čabrarsku božićnu bajku koja će se početi pisati 22. prosinca s početkom u 16 sati u prostorijama dvorca Zrinskih u Čabru. U programu su najavljene razne kreativne radionice, lutkarski igrokazi i božićno bdjenje uz filmove na temu Božića. Za božićno bdjenje potrebno je ponijeti prostirku za plažu, vreće za spavanje, noćne svjetiljke i omiljenu knjigu. Djeci će biti organizirana večera i doručak, a sve upite možete poslati na e-mail um.motus@gmail.com. Ovaj tjedan biti će pretežno oblačno uz mogućnost snijega u srijedu. Temperature će se do srijede kretati od 0 do +6. Nakon srijede očekuje se ponovno zahlađenje, a uz oblačno vrijeme temperature se spuštaju i do -7 stupnjeva. Šaljemo vam kišni pozdrav iz našeg delničkog studija.